Zdravo Sanjuška, zdravo Ljubek i zdravo Ljubekice. Evo, ovakva je situacija. Znači, mi smo u našoj TV školi govorili o tekstu. Imamo Ima. ovdje dramski tekst ili igrokaz koji je podijeljen u uloge. Na početku svakoga e, dijela gdje govori neki glumac piše uloga koju on glumi. Imamo ovdje i malu pozornicu, imamo igrokaz koji se zove prehrana, zdjelica, jelica, imamo i zdjelicu, jelicu i nedostajala nam je glumica. Tako da ja mislim da mi možemo sada onako kao u pravom kazalištu izvesti jedan igrokaz. Tako je, mi možemo odglumiti da smo u kazalištu. Možemo odglumiti da smo u kazalište, pa krenimo u kazalište. E, čekaj, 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 čekaj. Moramo se dogovoriti ko će što glumiti. Dakle, da, i nismo rekli kako se zove igrokaz. E, pa igrokas se zove... Hoćemo zajedno. Tri, četiri, sad. Jelica, jelica. E, da, čekaj, moramo se dogovoriti u kazalištu, uvijek se dogovorimo ko što glumi. Evo, ja imam prijedlog, <laughs> pošto Sanjuška može puno i lijepo pričati, najbolje da bude pripovjedač može dogovoreno, a ti onda budi sve ostalo, pa smo kvit. Jako si to lijepo zamislila. Čekaj, čekaj, a osim pripovjedača... Pa ti si glumica, ti možeš sve. Ja bi morala moći sve. Osim pripovjedača imamo baku. Znači, uloga je pripovjedač, uloga je bak. baka. Uloga je e, jelica djevojčica. Evo, ja imam jednu jelicu djevojčicu koju sam izradila za vas jučer na večer. I uloga je iz koja se također zove Jelica. Četiri uloge: pripovjedač, bakica, djevojčica Jelena, Jelica i izdjelica Jelica. Ja sam jedna uloga, a ti si tri. Ti si tri u jedan. Tri Jasna u jedan. krenimo. Ajde, može. vrijeme je za igrokaz. Jelena je dobra djevojčica. Iako je inače dobra i poslušna, Njezina baka ima problema s jelenom za vrijeme jela. O, jelice, Neće baš jelena sve jesti što joj baka pripremi. A jelenina baka kuha najfinija varila od povrća. Kupila je baka jeleni i posebnu zdjelicu. Vidi jelice, kupila sam ti novu krasnu zdjelicu. I znaš kako se zove? Zove se isto kao i ti. Jelica zdjelica a Jelena ni trc, ni mrc. Samo se namrštila i rekla, ne sviđa mi se ta zdjelica. Baka je zanemarila što je Jelica rekla i kako se ružno ponijela. Baka je voljela Jelicu i znala je da će joj se variva koja kuha ipak više svidjeti budu li u novoj, Zdjelici, jelici. I svakog dana bi govorila jelici. Vidi jelo, jelice. Vidi kako sam ti predivno varivo skuhala. A pogledaj samo i kako je lijepo. Grašak i mrkvica. Jako je zdravo. I puno boja. Narančasto, zeleno. Ajde, pogledaj kako lijepo izgleda. Jelena je maknula glavu i snažno zatvorila kapke. Neću! Baka nije odustajala. Nije se ni naljutila na Jelenu, već ju je i dalje nagovarala. Ali Jelice, pa barem probaj varivo. A, osjećaš kako lijepo miriše. Mmm, ajde uzmi žlicu i probaj. Molim te, Jelice, evo, barem deset žlica. A djevojčica Jelica ovako bi govorila i dalje baki. Ne! Neću, neću i neću! Mm. Jelice, pa kako to razgovaraš sa bakom? Pa smije li se baki reći neću? Ajde, Jelice, evo, nećemo se svađati, malo probaj, sve će se to varivo ohladiti. Baš me briga, neću i gotovo. I tako se jelo hladilo. Prvi dan, jelo se hladilo drugi dan. Jelo se hladilo treći dan. Jelo se hladilo, a baka bi Jeleni govorila. Ali jedi, Jelice, molim te. Varivo će se ohladiti, a znaš kako je naša zdjelica Jelica osjetljiva? Pa svaki dan se varivo u njoj ohladi i još će se ona prehladiti od toga. Ali Jelena nije vjerovala baki, samo je i dalje govorila. Neću, neću, neću i gotovo. I tako se jednog dana varivo od poriluka hladilo i hladno stajalo u zdjelici jelica. Jelena je žlicom brljala po tanjuru, miješala varivo malo uljevo, pa malo udesno, kad ono... i tako je zdjelica jelica počela kihati ponekad tako jako da bi svo varivo iskočilo iz nje da kihnula je tako jako da je sve varivo iskočilo iz nje Jelena nije mogla vjerovati svojim očima. Zdjelica je i dalje kihala i kihala, a varivo bi prskalo na sve strane. Baka je cijelo vrijeme to sve promatrala. Jesam ti rekla, Jelice. Evo, a nisi mi vjerovala. Nakon kihanja zdjelice Jelene, Jelice počela je kihati i Jelena. Eto jelo, Jelica, dobila si temperaturu. Da, da, dobila si temperaturu i sad moraš brzo u krevet. Ja ću ti skuhati čaj od šipka i tebi i zdjelici Jelici. Ti ćeš ga popiti, a dijelicu Jelicu ću umivati od čaju od šipka i još ću ju okupati u soku od limuna sa puno vitamina C da mi što prije ozdravi i ona i ti. Samo mi meni što prije ozdravite, Jelice moje dvije. Skuhat ću ja i čaj od sljeza. To je jako zdravo. Sljez i jaglac. I stavit ću puno meda i to će odmah ozdraviti moje dvije jelice. Baka je već bila u kuhinji, a iz kuhinje je Jelena mogla čuti glas. E, jelice, jelice, jeste ozdravile? Jesmo, bako, jesmo. Dobro se osjećamo. I ja iz jelica. I, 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 znaš to, bako? Imala si pravo kad si mi pričala o onim varivima koja treba pojesti. I jako su fina, probala sam ih. Najljepša su na svijetu, bako. Bako? Bako, gdje si? A baka je bila u kuhinji i kuhala je već novo varivo za svoju jelicu djevojčicu Jelicu i za zdjelicu Jelicu, jer je željela da baka i Jelica i njihova zdjelica budu cijelo vrijeme veselo i zdravo. I Čića Mića, gotova je priča. o zdjelici Jelici priča. Evo! Dragi naši ljubeki i ljubekice, ja se nadam da ste vi shvatili pouku ove priče. Znači, pouka bi bila koja? Da treba voditi računa o zdravoj prehrani i papati puno, puno, puno zelenog i zdravog. Je li tako, Sanjuška? Tako je. Treba djeco zaista puno sada jesti voća i povrća. I pazite da vam se vaše zdjelice ne prehlade. Tako je. Što treba sve jesti? Treba jesti zelenu salatu, treba jesti zelenu brokulu, treba jesti zelenu krušku, treba jesti zeleni kupus, zeleni kelj, e, zelene prokulice, zeleno-bijelu cvjetaču, cijelu ovu pravu zelenu ekočaroliju. Da, imamo jednu ekočaroliju, ali imamo sad jedan dogovor. Ja sam, sam nešto dogovorila sa svim svojim drugoškolcima. Djeco, nakon izvoj, izvedenog igrokaza ili kazališne predstave, svi glumci zaslužuju... Da čujem kako plješćete. Odlično.